Zemlja. Dom 7 milijardi zemljana. Ali 3 milijuna drugih živi bića. Poprilično običan planet. No crno mu se piše. Trenutak je stigao. 2 milijuna ljudi već se uključilo u globalni pokret. Žele promjene i spremni su na akciju. A od sada djeluju i lokalno. Uključi se i ti. Uspjeti možemo jedino ako nam se pridružiš. Samo jedan dan može promijeniti sve. Zeko, vrijeme je za akciju.